Ovo je Narodni dan najbolje domaće glazbe. 10 pjesama, a samo je jedna najbolja. Nešto možda i najbitnije da mi je donijela veliko prijateljstvo s Damirom Cageom. Zbilja sam presretan radi toga. Mi protiv nas, takve smo karte izvukli. Jedino stvar što te niko neće moći nikad uzeti uspomena na to što si bio. Nisi više moja bol. Pjesma je jedna od onih koju u zadnje vrijeme najglasnije pjevamo svi zajedno na koncertima. Da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Ima neku priču iza sebe, a to mi je uvijek važno da pjesma ima. Sad pruži mi ruku, jer tonem u san. Zapravo ova pjesma slavi život. Od kada sam uzeo konce svog života u svoje ruke, ipak se nižu neki uspjesi. Tko zna koliko još vremena, sve ovo bezglavo juri. Ponekad se desi jedna izuzetno jaka pjesma. Kad rekao si nikad neće pasti mrak. Mogu reći samo da sam ponosan i sretan i da kogod pobjedi sigurno je zaslužio. Voli me rukama i tišinom i riječima. Naravno da je to super za čuti. Ja još u tebe vjerujem pa se nasmijem. Ja se osjećam jako sretno i jako počašćen. Sve tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Pa god da je i da bude, sve će biti kako treba biti. Da je Bog dao da te nikad ne sretnem. Uživo iz Zagrebačkog muzeja Mimara. Veliko finale. Dan najbolje domaće glazbe. Još su dolani moje noći, moji dani, velika i karte razbacani. Na niza puta i minute, žene puste, a desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, jel na lipo reci je, imamo na svijetu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jel mi fali život od prije, ja reću nije ga ni bilo bez tebe. Uvijek kad sam s tobom, ja sam ka i dite, zaboravim odmah svoje ko se side i godine ove ča bi bile teže da me lipa mladost uza te ne veže. Razumi me dobro, potrebna si meni, jer srce je moje ostalo u tebi. I dok život biži, ono žešće tuče, da bi mir svoj našlo, sve me tebi vuče. A ča drugo mogu
puno njih je bivši, a ja ću s njima. Ostaju mi samo uspomene davne, vjerujuć da koja još će živit za me. Zato uvijek mislim na pobigle dane i od tebe išćem da ih najde za me, za umirit sebe, vratit bi se ti ja, da bar za njuru budem časam bija. Dame i gospodo, dobra večer i dobrodošli u Mimaru. Ovo je veliko finale Dana najbolje domaće glazbe. S vama su večeras Doris Pinčić-Rogoznica i Tatjana Jurić. Dobro večer svima i dobro nam došli. Petra ne trebamo posebno predstavljati, već smo i dali pljesak kako i zaslužuje. Dobro vam večer, dragi gosti, hvala vam od srca što ste večeras s nama, slavimo najbolju domaću glazbu, a kada slavlje krene, makar nekada bilo i tužno, ne možemo se osvrnuti na 2018. godinu, a da se naravno ne prisjetimo Olivera. Apsolutno, ne samo 2018. Oliver je obilježio brojne godine za nama, 2018. nažalost svojim odlaskom, ali dokle god se mi osjećamo ovako dobro, a osjećamo se dobro dok pjevamo Oliverove pjesme, jel tako? Do tada možemo reći da je Oliver definitivno... Slobodno, bravo. I večera s nama i hvala ti, Oliver, znamo da si tu. Apsolutno se slažemo, Oliver je obilježio ne samo domaću glazbu, nego je obilježio i dan danas obilježava naše živote, s njime se smijemo, s njime plačemo i zato smo nekako poželjeli prvi počasni, odnosno počasno bilo naroda dati i uručiti ispred narodnog upravo obitelji Olivera Dragojevića. Nažalost, obitelj večeras nije mogla biti s nama, ali rješenje uvijek imamo. Naravno, za improvizaciju smo uvijek spremni. S nama je gospodin Tomislav Mrduljaš. On će nam se pridružiti uskoro na pozornici, ja se nadam, koji će preuzeti nagradu. Gdje nam je Tome? To će biti još jedan naš način da se zahvalimo. Slobodno ga dozovimo pljeskom, evo ga, kreće. Morat ćete večeras pljeskati puno, a bit će i razloga za to. Dobro večer, dobro večer. Mikrofon je vaš. Pa evo, sve je već rečeno za Olivera. Obitelj je bila spriječena, zamolili su me da preuzmem tu nagradu. On bi najvjerojatnije kazao, meni to ništa ne triba, jer je on volio glazbu, volio je more, volio je druženja. Ja mogu samo kazati da mi je bila čast imat njega za prijatelja i za suradnika. Hvala lijepo. Hvala Tomislave. Hvala puno. Jako mi je drago da je Tomislav izrekao upravo ove riječi, jer to su najčešće rečenice koje su se svima nama vrtile po glavi ovog ljeta kad se stvar odvila kako se odvila. Svi smo nekako razmišljali, baš nam je bila čast živjeti u Oliverovo vrijeme. Tako da, evo, sad smo se prisjetili Olivera kako njemu dolikuje i kako on zaslužuje, a sad uz njegovu pratnju idemo svečano otvoriti treći dan najbolje domaće glazbe. Ja ću se, oprosti Tatjana, na samom početku moram se zahvaliti našim slušateljima koji su kao naši počasni gosti. Molim vas jedan pljesak, cijela dvorana za njih.
Naši slušatelji su s nama večeras ovdje u prvom redu. Hvala što ste uz nas svaki dan, ne samo ovaj dan. Hvala što nas pratite, što nas slušate. Hvala i svima onima koji večeras nisu ovdje. Oni nas, vjerujem, slušaju uživo preko radija, gledaju na Narodni TV ili na našem Facebooku. Gore smo. Kakva tehnologija, svugdje smo se proširili i to je dobro. Upravo ste vi naši slušatelji, a vjerujem i da ste vi naši dragi gosti, isto tako naši vjerni slušatelji, utjecali na ovu listu i utjecali na ove sjajne glazbenike. Netko od njih ima najbolju pjesmu u 2018. godini. Ovo je naš 3. dan najbolje domaće glazbe. Preselili smo se iz naše voljene redakcije, obično je tamo druženje, ali ovoga puta smo shvatili da jedan ovakav dan, jedna ovakava večer zaslužuje možda i malo veći prostor, ako ništa drugo, jer sve je veća i veća navala. Ono što moram reći na samom početku je to da mi je drago da vam mogu reći dobra večer, jer do sad smo uvijek bili na dobar dan i jednu malu nedoumicu ili dobro jutro, da. Mnogi od vas slušatelja su pitali zašto na popisu ove godine nema Petra Graše, ako te pitaju, jer je očito ta pjesma obilježila ne samo jednu godinu, nego mnogo i više od toga, jer je upravo ta pjesma prošle godine pobijedila i to je jedini razlog zašto ta pjesma ovdje nije, ali je Petar Grašo s nama. Tako da nema nikakve frke ni panike. Sve će biti u redu. Ako nas vjerno slušate, onda znate zašto ću ovo reći. Hrvoja Kečkeša smo sklonili od statue Bilo naroda. Ovi koji su se nasmijali razumiju zašto to govorim. Statue su na sigurnom i vrijeme je da doista i započnemo. Dobro nam došli. Sretan vam dan najbolje domaće glazbe. Uživajte. Drago mi je da upravo ja imam čast najaviti sljedećeg izvođača, jer se obojica zovemo Marko. Nažalost, to je jedino što imamo zajedničko. Čovjek ima prodorne plave oči, piše tekstove, piše glazbu, ima glas koji jedan trenutak može biti hrapaviji od 2 brus papira u ljubavnom zanosu, da bi tren kasnije bio nježan i ranjiv. 2. godinu zaredom, među 10 najboljih u Hrvatskoj, dame i gospodo, Marko Kutlić. Kažeš mlad sam da bi znao što je ljubav, zelen da bi znao što je bol. Otkud onda ovi ožici na srcu, što na ranu dodaješ mi sol. Grad je velik, a za mene nema mjesta, skrivam srce ranjeno, noćas bježim, nema kraja ova cesta, nigdje nisam stigao, nigdje nisam stigao. Usred tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš, samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Usred tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš, samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Wow, oh, oh, oh. Wow, oh, oh, oh. Wow, oh, oh, oh. Kažeš mlad sam da bi znao što je ljubav, zelen da bi znao što je bol. Ti si moja i kad završena pjesma, lažima sam tvoje note plaćao. Grad je velik, a za mene nema mjesta, skrivam srce ranjeno, noćas bježim, nema kraja ova cesta, nigdje nisam stigao, nigdje nisam stigao. Usred tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš, samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Usred tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš,
samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Usne tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš, samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Usne tvoje progone me svuda, znam da kriv sam, ali prekasno. Jednom voliš, samo jednom goriš, jednom živiš opasno. Marko Kutlić. Hvala vam lijepa. Dobro večer, dobro nam došao. Dobro večer i tebi. Molim te lijepo odmah na početku, već jedno 6 mjeseci, ako ne i više, pokušavam doznati usne čije. Nemoj mi samo diplomaciju sad neku, ne priznajem. Nikako mi to nećeš Nikako otkriti. ti to neću otkriti. Ok, ništa, onda prelazimo dalje na posao, s obzirom da si nam ove godine, baš te voli Dan najbolje domaće glazbe. Svake godine zaradiš nominaciju, nekad s bendom, onda i solo, zadnje 2 godine. Ove godine 2 nominacije, jedna za Usne tvoje, a druga je bila za koju pjesmu? Za pjesmu Sam protiv svih koji su napisali moji dragi producenti i autori Igor Ivanović, Marko Vojvodić, koji su isto ovdje. Evo pa jedan pljesak za njih, molim. Bravo, hvala, bravo. Uvijek je ekipa ta koja je presudna, ništa bez ekipe. Ništa bez ekipe, mi se onako držimo baš lijepo, bratski, obiteljski, prava smo ekipa i to je to. A reci, molim te, koja bi ti pjesma bila kad želiš i kad razmišljaš o inspiraciji? Jel bi to bila možda ljubavna tematika ili je već lagano vrijeme da pređeš i na neke jače, momačke? Kako stojiš? Samo poezija? Pa ja mislim da je najmomačkija tematika ljubavna tematika. To je odgovor, molim, podržite ovaj odgovor. Definitivno, onda drži se ti ljubavne tematike. Hvala ti za sada, još ćeš nam se kasnije pridružiti. Doris nam je u ugodnom društvu. Doris, čujemo se. Čujemo se, Tajči. Privela sam Franku ovdje na kratki razgovor. Pa dobro, Franka, jesi li mogla još nešto postići u 2018. Dakle, bila si na koju god si pjesmu izdala, sve su bile hitovi i još si se usput i udala. Što ćemo s 2019. Ha? Evo, prvo lijep pozdrav. Jako mi je drago da sam večeras ovdje sa vama. Pa da, 2018. je zbilja bila moja godina u svakom pogledu, i poslovno i privatno. Nisam imala nikakvih želja na novu godinu u 2018. i tako krećem i ove godine bez planova prevelikih. Samo red, rad, disciplina i to je to. Do sad ti ovo bez planova dosta dobro funkcioniralo, tako da nastavi dalje veseliti na svojim hitovima. Opusti se slobodno još neko vrijeme, nisi na redu, a tko je na redu zna naša Gina. Oni su tvoji najdraži slavonski rokeri koji žare i pale scenu skoro 30 godina. Majstori su inače i ljubavnih balada, ali i onih žešćih stvari zbog kojih uvijek pojačaš zvučnike, pa ti preporučam da to učiniš i sad jer stiže Opća opasnost i Da je Bog dao. Kome li noćas donosiš na usnama miris proljeća, u čiju dušu ulaziš bez pitanja, ko u moju nekada, i čije će suze noćas padati iz oka nedužna. Da ljubav nije slijepa, ja te ne bi volio, ma ne bi nikada ni pola stiha ne bi ti poklonio. Nisi zaslužila, al ljubav ima neka svoja pravila. Da je Bog dao da
te nikad ne sretnem, ne bi se 100 put pokajao, ne bi mi bilo krivo ni žao, što te baš meni tako lijepu poslao. Zar da ti praštam i kad se ne prašta, zar da te volim, a da te za ljubav molim. Da ljubav nije slijepa, ja te ne bi volio, ma ne bi nikada ni pola stiha ne bi ti poklonio. Nisi zaslužila, ali ljubav ima neka svoja pravila. Da je Bog dao da te nikad ne sretnem, ne bi se 100 put pokajao, ne bi mi bilo krivo ni žao, što te baš meni tako lijepu poslao. Zar da ti praštam i kad se ne prašta, zar da te volim, a da te za ljubav molim. Da je Bog dao da te nikad ne sretnem, ne bi se 100 put pokajao, ne bi mi bilo ni krivo ni žao, što te baš meni tako lijepu poslao. Zar da ti praštam i kad se ne prašta, zar da te volim, a da te za ljubav molim. Ne bi se 100 put pokajao, ne bi mi bilo ni krivo ni žao, što te baš meni tako lijepu poslao. Zar da ti praštam i kad se ne prašta, zar da te volim, a da te za ljubav molim. A da te za ljubav molim. Opća opasnost. Tako se vole nazvati ovi mladići, meni jako dragi. Pero, daj molim te mi reci, priča se da se ova pjesma pripremala 10 godina. Što ste radili 10 godina? Toliko znamo o tome, naravno. 20 godina ipak. Dobro, 10 nije bilo dosta, pa ajde onda 20. Što se dogodilo? Zašto 20 godina? Pa teško je reći zašto i kako. Vratit ću samo nazad još nekoliko godina, kao i Tvoje ime čuvam, pjesma koja je isto tako čekala neke svoje vrijeme. Volimo reći, Mario Vestić, autor ove pjesme, da neke pjesme uistinu trebaju neko svoje vrijeme. Nismo tad znali kako se s njom izboriti na ovaj način, tako da je dočekala ovaj trenutak. E sad ste se bome pravo izborili, što bi se reklo. Ja volim to kako se vi uvijek volite praviti važni kao opasni rokeri, strašni, a onda rasturite sa ovakvom baladom. To mi je genijalno. A nije istina, ma kak je opasni, molim te.
Ma di ste vi, daleko od opasnih. Hvala puno, molim vas još jedan pljesak za opću opasnost. Kad smo već kod ovih koji uopće nisu opasni, dapače izrazito dobronamjerni i nama veoma dragi prijatelji, s jednim takvim u društvu je naša Tatjana, ako se ne varam. E sad, jesam li sa jednim opasnim ili sam sa jednim nježnim? Kako bi, dobro večer Toni, kako bi sam sebe opisao? Dobro večer svima. Opasno nježan. Opasno nježan. Možda bi trebalo Dudu pitat, supruga je ovdje. Što misliš u jednoj rečenici kako bi te upravo supruga kao najveća potpora opisala? Opasno nježan, nemoj to reći. Možda bolje da me ne opisuje. Mi bolje ništa. Bolje ništa. Imaš li ti možda koju pjesmu da stoji u ladici već 10-20 godina, da imaš osjećaj da još nije vrijeme, da ju možda ne bi mogao iznijeti na pravi način ili nisi osjetio da je vrijeme da ugleda svjetlo dana? Nemam, ali eto, recimo ove godine, dobro je počela ova godina, ove godine slavim 30 godina, možda se desi jedna koju sam možda pisao davno, 30 godina sretnog i skladnog braka sa svojom publikom koja je sa mnom i u dobru i u zlu. Pa mislim da je to jedino što vrijedi, biti s nekime u dobro i u zlu. Kao u snu, jedna od tvojih pjesama, možda i najbolja pjesma u prošloj 2018. godini, nešto kasnije ćemo je i čuti. Kad bi morao birati od svih svojih silnih pjesama, a mi te najviše volimo u svakoj fazi, a možda malo više jer je to nekakva nostalgija tamo one 90-te, koja bi to jedna pjesma bila koja bi rekao, ovo je ta jedna? Biti će jedan medley na turneji koji će se zvati, zove se Samo ljubav Tour 2019. koji ide za cijeli region i u tom koncertu, na toj turneji će biti jedan medley 90-ih, pa ćete si sami odabrati one koje su vama mile i drage. A tvoje tijelo ima svoj neki šmek, 23. prosinac je bez konkurencije i tako, ima pjesama. Znaš koju ja biram? Mi. Ti si vrlo interesantna. Ja biram Mi. Hvala ti Toni za sada, još ćemo se večeras naravno družiti. Sada idemo do naše Nives jer ona ima i zna plan za dalje. Uvijek kad čujem Džiboni pomislim na neki duboki tekst koji me stvarno može odvesti miljama daleko. Toliko mu znaju biti tekstovi duboki i jaki da se jednostavno osjećaš kao da si baš ti u toj situaciji. Pa odjednom letiš, padaš, nadaš se, sanjaš, ljubiš, gubiš, voliš. Mislim da nije drugačije stvar niti sa ovom prekrasnom baladom Nisi više moja bol, jer ti samo stvara slike u glavi. A ovaj dio teksta, ajmo pomoći tišini da nas pretvori u kap kiše što nad morem visi. Naježila sam se. Wow, Džibo, svaka ti čast. Slušamo Nisi više moja bol u malo drugačijoj izvedbi.
Mislim da smo se svi malo naježili slušajući ovu zbilja posebnu izvedbu pjesme Nisi više moja bol. Zahvalit ćemo Nikši Bratošu, Mladenu Kosovcu i Mati Dediću na ovoj fantastičnoj izvedbi. Inače, kad već ovako pričamo i spominjemo se 2018. godine, bilo je tu još događaja koji su onako posebno obilježili tu godinu, pa usudit ću se reći i desetljeće, a u ovom slučaju možda čak i stoljeće. Postoji jedna ekipa koja nas je ovo ljeto na tako specifičan način ujedinila u jednoj vrlo pozitivnoj emisiji. Hrvatska je mjesec ili nešto više dana doslovno disala s jednim jedinstvenim ciljem, neovisno o tome u kojoj smo regiji, koje smo dobi, čime se bavimo. Svi smo tako srčano navijali za našu nogometnu reprezentaciju koja nam se sa svjetskog prvenstva vratila sa, tako mi je teško reći srebrom, htjela bi baš reći zlatom, neće jezik nego pravo, ali nekim bude srebro, nama je zlatnoga sjaja. U svakom slučaju jedno posebno bilo naroda večeras ćemo dodijeliti i njima, a jedan poseban video spreman je baš za nas večeras ovdje. Kreće. Hvala svim slušateljima i narodnom što ste nas izabrali za ovu nagradu. Cijelo vrijeme vas slušamo gdje god da igramo i uživamo u najboljoj domaćoj glazbi. Uživajte vi. Pozdrav svima. Hvala. Hvala Domagoju Vidi, ovo nas se posjetilo i na poslanicu naše predsjednice, a to nas uvijek posebno veseli. Ja sam se malo ovdje pridružila gospodinu Tomislavu Svetini, dobro večer. Dobro večer vama i svim vašim gostima. Večeras u ime Hrvatskog, skoro sam rekla Narodnog kazališta, Hrvatskog nogometnog saveza, želimo vam uručiti to jedno posebno bilo naroda. Ovdje je i naš Mihael, jedan od naših vjernih slušatelja, on ima to bilo naroda, samo da vidi Mihael slobodno dok ti dolaziš ovako nama. Kakve emocije? Ok, sad znamo da su emocije i dalje jake kad god se prisjećamo takvog jednog velebnog uspjeha, ali koja je prva asocijacija kad recimo strancu treba taj osjećaj predočiti? Pa dobro, mislim da strancima ne treba. Vi kažete Hrvatska, Luka Modrić, oni sve znaju. A ja sam siguran da u kolektivnoj svijesti svakog od državljana Hrvatske i Hrvata diljem svijeta ostaće zapamćen 15. srpanj gdje se nalazio dok smo igrali u finalu. Dakle, to nešto što ostaje nezaboravno ili gdje smo slavili pobjedu nad Englezima. Da ostanemo u nekom pobjedničkom duhu, da ne pričamo o porazima. Jeste bili na trgu na dočeku? Jesam. Bio sam u autobusu, pa smo malo izašli van, pa smo onda dočepali se trga nekako. Evo, Mihael, slobodno ovdje, rukujte se pravo muški. Hvala najljepša u ime Narodnog i što nas slušate, recite. Htio sam se zahvaliti u ime Hrvatskog nogometnog saveza, najslušanijem radiju i vjerujte ovo što je rekao Vida, ovo je nasnimljeno, ali to je zaista istina. Hrvatska reprezentacija uživa uz Narodni radio. Mi to vjerujemo, zahvaljujemo i puse velike šaljemo dečkima, to nam je lijepo čuti. Doris je negdje u Green Roomu, mislim da ima i tekako dobro društvo. Bome, imam fantastično društvo, s moje lijeve strane Ivan Dečak, s desne mi je Masimo. Dečki, dobro večer i dobrodošli. Duet koji nas je tako oduševio u 2018. godini, kako je došlo do suradnje, zašto ste se sparili i kako ste to napravili ovako dobro? Dobro, mi se znamo već 1000 godina, tako da bilo je pitanje kada ćemo napraviti nešto zajedno. Inače ne pišem pjesme planski, da sad sjedem i napišem duet za Masima i Vatru, nego kad pjesma sama zatraži, recimo to tako, određeni začin, onda ja kontaktiram taj začin i dodam ga pjesmi. Evo, zvao sam Maksa, Maksu se svidjela jako pjesma i drago mi je da je pristao na tu ekspediciju, recimo. Ovaj začin je doista učinio svoje kao što to obično biva s Masimom. Nisam spreman smo slušali ovih dana kao novu stvar. Bome, si spreman uvijek za razvaliti? Uvijek sam potpuno spreman svirati sa ovakvom divnom ekipom glazbenika. Ivan i ja već odavno zavodimo jedan drugog glazbeno, hoćemo li se naći, nećemo li se naći, ali uvijek sam govorio Ivanu, Ivane, nemoj odustati jer će se dogoditi ona prava pjesma i dogodila se. Ovo je stvarno dobra stvar jer čim je ušla na naš repertoar za žive nastupe i ostaće tu zauvijek. I slušatelji su to, jasno vam je, itekako prepoznali. Veliko nam je zadovoljstvo i čast da ste ovdje večeras s nama. Još se kratko opustite, jer uskoro ćete i vi na pozornicu. A nama slijedi sljedeća najava, da će naša draga kolegica, koja će ovo biti posljednja najava ikad na Narodnom, s nama je Ivana Plehinger.
Dragi moji, danas se opraštam od mog narodnog, bilo mi je divno sve ove godine, ali došlo je vrijeme za neke nove izazove koji me zovu, čekaju me neke nove knjige koje želim napisati i sigurna sam da će biti načina da mi jedni druge pronađemo ako si usfalimo. Posebno me veseli što je moja zadnja najava vezana baš uz nju. Čim čujem bilo koju njenu pjesmu, pomislim koliko je mudrosti u ovoj mladoj ženi. Divna, draga moja Slavonka, molim vas zaplješćite najjače za Miju Dimšić. Da smo se sreli malo kasnije, sve bi nam bilo bezopasnije. Ko zna, da smo se malo manje viđali, još bi se jedno drugom sviđali. Ko zna, al da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Da smo se malo manje brinuli, možda bi viši vrh dodirnuli. Ko zna, da smo se posvađali glasnije, sve bi nam sada bilo jasnije. Ko zna, da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Mija Dimšić. Mija Dimšić. Mija, dobro ti večer. Dobro večer. Koji život ti živiš? Molim te, reci mi, ne živiš prvi život, ovakva mudrost, ovakve riječi, ovakvo promišljanje jedne mlade osobe. Nemoguće da je to prvi život. Možda nije prvi život, ja vjerujem u reinkarnaciju. Pa nekako se sve nadam, možda sam u prošlom životu bila neko pametan, pa se kao dio prenio nekako. U kojem god životu da si bila, ima jedna tvoja pjesma koja kaže život nije siv, isto je nastala, ima jednu priču zanimljivu.
Da, tako je. Pjesma je nastala u prepirci s mamom. To je svima dosta interesantno jer vjerujem da se svi mogu poistovjetiti. Mislim da nema ko se nije prepirao s mamom, barem nekad. Ali evo, mama je danas jako ponosna na moju profesiju, tako da mislim da je Život nije siv zapravo bila pjesma dokazivanja nečega. Koliko si godina tad imala? 23, ako se ne varam. 23, ako niste imali prilike čuti tu pjesmu, molim kad dođete doma i izguglajte svakako Djevojka od 23 godine. Nekad se ja sama, koja sam puno starija od tebe, osjetim nedoraslo kad slušam te tvoje pjesme. Do posljednjeg retka da smo se voljeli više, to je isto neki događaj bio. Pa zapravo zaslužan za ovaj tekst je Damir Bačić koji radi sa mnom i napisao je cijeli tekst za ovu predivnu stvar koja je bila zadnji singl s mog albuma i oboje smo kao ono, hoćemo još jedan spot, nećemo, ajde hoćemo i nek to bude baš ta pjesma i mislim da nam je jako drago što jesmo jer je večeras u ovom vrlo uskom izboru i hvala svima koji su glasali i naravno pljesak Damiru jer on ima očito isto neke dobre priče koje će nam tek ispričati kroz moju glazbu. Bitno je imati dobre priče, hvala ti Mija za sada i Doris je u društvu nekoga koji ima dobru priču, samo nisam baš sigurna da je tako sretna, sad ćemo čuti Doris. Znaš što, ne da sam u društvu nekog koji ima dobru priču, ja sam, ovako, počet ću redom, mislim da svi naši izvođači večeras imaju neki epitet naj plus nešto, a oni su najslađi apsolutno, 2 kocke šećera u mom društvu, Domenika i Keđo i njihov veliki hit iz ove godine, dobrodošli ljudi. Znam da ste se sprijateljili, da se jako volite. Što vas živcira jedno kod drugoga? Čekaj, da prvo pitamo nju. Što nju živcira kod tebe? Što? Odakle da krene? Samo se ti opusti, olakšaj dušu. Ne, ma neću ga ocrniti. Neću da svi ovi ga onda mrze zato što ja to rečem tako javno. Tako da nema ništa, savršen je. Jesam rekla da je kocka šećera. Može li slađa od ovo? A sad... Ti začepi uši da čujemo, Keđo. Apsolutno ništa, samo što ima, prva stvar kad su se upoznali nisam mogao vjerovati da će se nakon 6 mjeseci ponekad nje bojat. I da, zna nekad mi poslati da nešto trebam napraviti, ako ne napravim samo dobijem voice message. Damire, Keđo. I onda krene cijela priča, tako da ona je zapravo mala vatra i to mi je super kod nje. Uopće ne mogu zamisliti da ona ikad ikome oko ičega prijeti. Keđo, ovamo inače glasovi idu da vidiš kako prijeti. Inače, Keđo, neki da smo čuli novu stvar, svi su u redakciji malo zaplakali. To mi je drago čut. Pa da, mislim, dobro da je radi pjesme, da nije radi nečeg drugog. Za sada radi pjesme, ali polako, još si mlad. Domenika, kad ćemo tebe čuti nešto novo? Evo sad na ovogodišnjoj Dori, da. To je sad kuca na vrata. Je, za neki 2 tjedna. Super, veselimo se, hvala vam ljudi, opustite se na kratko, kažem kuca na vrata i vaš nastup uskoro, a nama kao sljedeća najava kuca na video naš Hrvoje Kečkeš. Dan najbolje domaće glazbe očito ne može bez nje. Nina Badrić, dapače pobjednica prvog dana najbolje domaće glazbe, a ako ove godine pobjedi u Mimari, Mimara se komotno može preimenovati u Ninara. Nina Badrić i Rekao si. Ostavi me u samoći daleko od svega, ostavi ljubavi moja da dotaknem dno, pa mi oduzmi sve boje sa zemlje i neba. Kad mi ne ostane ništa, oduzmi i to. Svaki dan, svaki tren pa da kunem ti ime. Kad me ostaviš samu, bez milosti, Bože dođi, spasi me ove tišine. I reci kako i zašto da živim bez ljubavi i da nam Nina što prije ozdravi. Kad rekao si nikad neće pasti mrak, a pao je nikad neće stati svijet, a stao je samo moja ljubav da te nosi, nikad neće doći kraj. Rekao si takva si mi suđena i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nikad neće rastaviti
nikad neće doći kraj, a došao je. Može jedan veliki pljesak za Ninu Badrić. Svaki dan, svaki tren pa da kunem ti ime. Kada me ostaviš samu, bez milosti, Bože dođi i spasi me ove tišine. I reci kako i zašto da živim bez ljubavi, kad rekao si nikad neće pasti mrak, a pao je nikad neće stati svijet, a stao je samo moja ljubav da te nosi, nikad neće doći kraj. Rekao si takva si mi suđena i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nikad neće rastaviti, nas dvoje nikad neće doći kraj, a došao je. Nikad neće pasti mrak. Rekao si takva si mi suđena i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nikad neće rastati, nas dvoje nikad neće doći kraj, a došao je. Darija Hodnik. Darija Hodnik, dobro večer. Hvala najljepša Darija. Darija je baš poput i Nine bitna članica naše obitelji Narodnog. Hvala ti što si uskočila. Trudili smo se svim silama danas dovesti Ninu i direktor nam je bio na telefonu dobro 2 sata. Nina je imala najbolju volju i želju, cijela obitelj je ovdje, međutim viša sila nekad ne pita. Vitamina malo čaja, Nina, puse ti šaljemo i ljubimo te. Darija, je li ovo jedna od najmoćnijih pjesama koje si pjevala? Znam da si ih sve pjevala, ali ova je... Pa ja moram priznati da je lako pjevati kad imate dobru pjesmu, za to je sigurno zaslužen Ante Pecetić koji je napisao ovakvu prekrasnu pjesmu. Lako je pjevačima kad imaju dobre materijale i dobre autore. Hvala Dariji, hvala Nini. Doris, tamo si negdje da te čujemo. Hvala. Ja imam trenutno u društvu fantastičnu pjevačicu i upravo sam malo šokirana jer mi je Žaža rekla kako ona ima tremu. Zašto bi jedna takva savršena pjevačica imala tremu, Žažo? Pa kad stojiš ovak pred ovakvim savršenim ljudima, onda je stvarno teško. Neće to tebe biti teško, nemam nikakve sumnje u to. Daj mi reci što se dogodilo s Instagramom. Mi smo spomenuli već večeras ovdje da smo i na društvenim mrežama. Znaš kako to ide? Ako nisi tamo, nije se dogodilo. Žaža je, za one koji ne znaju, samo odjednom makla sve svoje fotografije. I kad? Zašto? Drago mi je da pratite. Ja sam mislila da sam jako dosadna, imam 500.000 storija. Ok, molim vas da večeras svi pošaljete Žaži koliko je divna poruku. Ona misli da nešto nije dobro s njom. Što ti je? Zapravo jako jedna lijepa vijest, a to je da ove godine napokon snimamo album i izlazi novi single, pa malo onako New Year, New Me i... priznajem, evo sad javno, mama, tata, ovisnica sam o društvenim mrežama i ovo je onako bila malo rehabilitacija. Mi smo ovisni o tvojoj glazbi, pa te molim da ozbiljno pristupiš tom novom albumu. Odmori se za sada. Tajči zna tko stiže na pozornicu, navodno nešto jako veselo. 2018. je definitivno bila njezina godina. Vratila se na scenu, izdala prvi album, udala se i ono možda najvažnije za svaku ženu, ostala vjerna sama sebi. Kao ti i ja, možda Franka ima najbolju pjesmu Narodnog 2018.
Ljudi prođu, ali ljubav ne vide. Nekad stanu, nekad cvijeće pogaze. Grade dvorce, zidove, iznad sebe nebo plavo ne vide. Oh no, nađu sreću pa je lako izgube. Misle sutra da još veće doći će. Nekog rane tako je, nije važno ništa strašno proći će. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se nasmijem. Jer kao ti ja još takvi postoje i sve dok je tako dobro je. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se ne brinem. Jer kao ti i ja uvijek takvi rode se i sve dok nas ima dobro je. Dok nas ima dobro je. Hey! Oh, oh, oh. Dobro je, yeah, yeah. Ljudi prođu, ali ljubav ne vide. Nekad stanu, nekad cvijeće pokaze. Grade dvorce, zidove, iznad sebe nebo plavo ne vide. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se nasmijem. Jer kao ti ja još takvi postoje i sve dok je tako dobro je. Ja još u tebe vjerujem, vjerujem pa se ne brinem. Jer kao ti i ja uvijek takvi rode se i sve dok nas ima dobro je. Dok nas ima dobro je. Ja još uvijek u tebe vjerujem. Ja još uvijek u tebe vjerujem. Da, ja još uvijek u tebe vjerujem. Hej, dok nas ima dobro je. Ajmo ruke. Vjerujem pa se ne brinem. Jer kao ti ja uvijek takvi rode se i sve dok nas ima dobro je. Ma, savršeno je. Franka Batelić. Franka, draga, ako se ne varam, završila si pravo, je li tako? Imam još ispitić, 2 do kraja. Mama riješit će ona to ove godine. Možeš li ti teoretski sebe zamisliti kao neku ozbiljnu odvjetnicu sa aktovkom u ruci i to? Pa zašto mora biti aktovka, šalim se? Naravno da da, naravno da da. Molim te, ne, ostani djevačica, ovako je dobro, sve je savršeno. Prvo da kažem, ljudi, isprike, ja sam dosta promukla, ovako, evo, bolest me nije spriječila da dođem večeras ovdje s vama. Što reći, tako ona pjeva kad je bolesna. Što bi bilo da je zdrava? Jako si loše zvučala, jako loše, slobodno se opusti. I sljedeći put tako loše, molim te. Slobodno se opusti, hvala ti na tvom nastupu. A moja draga Tajči Maše ima pored sebe ozbiljnu ekipu, ha? Ozbiljnu, poprilično ozbiljnu ekipu. Lijevo mi je Masimo, desno su mi. Ne, Pero, molim te, opća opasnost. Malo da ja sjednem tu, ajde malo da se stisnemo, pa joj, pa moramo se stisnuti. Znači... Ruševili smo. Što smo? Ko ja? Jesam, hvala, primijetio si, oj, divno. Koncentraciju molim, opća opasnost. Jedini bend koji ima svoj onako ozbiljno unaprijeđen fan klub, odnosno udrugu. Koliko članova to broji? Piše nekakav broj, a članova sad to svaki dan dolaze novi, vjerojatno danas ima jedno 10.000 više nego juče, tako da brojimo već 1 milion, kako reče naš kolega. Obitelj, rođaci, pa to je ko za naš izborni sustav. Možda da nekakvu stranku oformite, šta kažeš? Ma nije to ništa dogovoreno, to se sve događa slučajno, tako da već večeras spontanom, da
Puno nas je, hvala svima u stvari koji su uz nas, naravno, u svo ovo vrijeme koje mi 26 godina već nastojimo biti opće opasnost na svom putu, jesmo zahvaljujući dragoj publici. Da je Bog dao, znači na radiju kad sam u eteru, kad krene da je Bog dao, telefoni polude. Znači to je takva jedna rock balada, ali, a ne znam zašto, ti mi reci. Zato što je čekala 20 godina da bude na radiju. To smo večeras već čuli. Je li ima možda neka ljubav koja se u vašem bendu nije ostvarila, nije se dogodila? Pero, i ti si tu kriv. Nisam ja ništa kriv, Mario je kriv za sve. Mario? Ok, nećemo... Ja sam u redu, ljubav je... A vazi, ljubav u bendu je već dovoljna stvar. 6 ljudi koji živi već toliko godina zajedno. Mislim da ljubavi veće nema, oprostite, ali tako je. Tako je, ništa bez ljubavi. Duje nam je negdje da čujemo kako ćemo dalje, Duje naš zna. Snovi postoje zato da bi se sanjali, ali i ostvarili. Ima smisla. On je sanjao, on se trudio svakim danom da snovi postanu stvarnost i jesu, jer da nisu, ne bi bio danas s nama nominiran za pjesmu Godine narodnog 2018. To dokazuje 25 godina uspješne karijere. Večeras je s nama Toni Cetinski sa svojom prekrasnom baladom Kao u snu. Čuvaj to dobro u sebi, jer sve se piše negdje na nebu, svaki uzdah, svaka riječ. Čuvaj to dijete u sebi, jer ako jednom ode od tebe, ode zauvijek. Ljepotu nađi u svemu, lošu vijest zaboravi i pusti da te nosi rijeka ljubavi. Voli me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Voli me iskreno, pomalo stidno i naivno, i kada letim i kad sam na dnu, voli me kao u snu. Čuvaj taj uspjeh na licu, od dva neba što ti se nude, biraj nebo vedrije. Ljubav, čuvaj ljubav u sebi, to je dar, zbog toga se živi, zbog toga se umire. Duša puna mi tebe, sve drugo nevažno. Hodaj po mom srcu, za tebe je skrojeno. Voli me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Voli me iskreno, pomalo stidno i naivno, i kada letim i kad sam na dnu, voli me kao u snu. Voli me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Voli me iskreno, pomalo stidno i naivno, i kada letim i kad sam na dnu, voli me kao u snu. Toni Cetinski.
Znaš da je pjesma dobra kad ju tu osjetiš, tu negdje u želucu, u trbuhu ju osjetiš. Jel da? Svaki put i kad ju sam pjevaš. Da, nisam baš tako samoljubiv, ali sjetim naravno tekst. Nešto se dešava kad najmanje kalkulira čovjek, kad ulazi u studio ne razmišljajući o tome hoće puniti arene, hoće li prodat ne znam koliko primjeraka, hoće li biti popularan. Kad prestaneš to kalkulirati, kad staviš sve na stranu i snimiš jednostavno ono kako osjetiš pjesmu, i odlučio sam da ću snimati samo pjesme koje ću isključivo izvoditi uživo. One koje trebaju nadopuniti album, to neću uopće uvrštavati na albume. Tako to obično u životu biva, kad popustiš malo i opustiš se, onda stvari sjednu na svoje mjesto i sve krene. U topu 30 ove godine imao si 2 svoje pjesme, Kao u snu i General Beščinova. Malo smo o tome već bili pričali, koju biraš ili se to uopće ne pita, bedasto je to pitanje? Pa dobro, malo je nezgodno kad imaš 2 pjesme unutar 30 nekakvih finalnih odabira pjesama, jer se onda glasovi dijele, onda malo izgubiš, malo dobiješ i tako dalje, ali svakako velika čast. Ja sam baš sa dečkima iz opće opasnosti konstatirao, ma nek se mi sretnemo samo ovdje da se podružimo, ako se već ne možemo češće družiti. Da, zato i volimo Da najbolje domaće glazbe, jer se družimo sa nama dragim ljudima. Doris je Učinio sam sve večeras da možda ipak dobijem nagradu. Znaš kako? Džibi sam rekao, ostani kući, molim te. Nini Badrić sam rekao, gle, ima ko će pjevat, nema problema. Jer nećemo nikom reći da je ona snimila umjesto tebe u studiju tu pjesmu. Možda se desi. Može se desiti. Čekaj, ali nisi mislio na ove mlađe, šta ćemo sa mlađima, kako ćemo s njima? Sjajni su. Ne, da, naravno. Tu su ipak mlade snage, na mladima svijet ostaje, ali i dugovi. I dugovi, hvala generacijo. Evo jedne mlade, Mija. Mlada, ali toliko si nam ušla pod kožu, Mija, da imamo dojam da si s nama već 100 godina. Nedavno je izašao i novi singl Ovaj grad, a možda je onako simboličan s obzirom na to da se i seliš iz svog rodnog Osijeka. Službeno se seliš u Zagreb. Što će ti nedostajati iz tvoje Slavonije u metropoli? Ajme, ma sve će mi nedostajat će mi ta opuštenost i ležernost. Evo, preselila sam se prije točno 2 dana, tako da sam još malo u transu. I nova pjesma je definitivno autobiografska pjesma, ali bit će mi puno lakše jer znaš, žena si pa znaš kako je to sa ženama. Večeras kad sam se spremala za Dan najbolje domaće glazbe, bilo mi je čudno što mogu birati šta ću obući jer imam svoju ormar, mogu izabrati koju hoću. Stvari koje su nama ženama jako bitne. Sve to ima neke svoje pluseve i minuse, živjeti u velikoj obitelji, ali da Slavonija može nedostajati, to sigurno može. A kad smo već kod Slavonije, tko nam sljedeći svira, reći će nam naš Tomislav. Ona je imala 12 godina i vjerojatno je kao i svi te 2004. plesala na veliki hit 365. A on je već bio veliki dečko i svi su imali njegov CD. Sada, 15 godina kasnije, on je plavušu zvanu Saša zamijenio ženskom verzijom i to upravo njom. Pjesma odmah na prvu podsjeća na neke prve nikad prežaljene ljubavi, ali danas s osmijehom gledaš na sve to. Oni su Domenika i Damir Kedžo. Mi protiv nas. U tami sobe ove ruke više neće preko tvoje strane kreveta. Samo stoje jer se boje da tamo više nema istog čovjeka. Ni s ove strane više nema mene, al su duše ispunjene. Ne dam nikom naše uspomene. Mi protiv nas nismo ni šanse imali. Kako smo lako pustili da jednom smo tako voljeni ostali sami slomljeni. Mi protiv nas takve smo karte izvukli. Ko posljednji čin te ljubavi. Zatvaram oči, odlazim jer zadnji je čas da spasim nas od nas. Pa
skupa sami drču hladni, obučeni u poražene poglede. Ne miluje nikog vrijeme, stavlja ljude u arene, a na kraju nema pobjede. Mi protiv nas nismo ni šanse imali. Kako smo lako pustili, da jednom smo tako voljeni ostali sami slomljeni. Mi protiv nas takve smo karte izvukli, ko posljednji čite ljubavi. Zatvaram oči i odlazim, jer zadnji je čas da spasim nas od nas. Mi protiv nas nismo ni šanse imali. Kako smo lako pustili, Da jednom smo tako voljeni ostali sami slomljeni. Mi protiv nas takve smo karte izvukli, ko posljednji čite ljubavi. Zatvaram oči i odlazim, jer zadnji je čas da spasim nas od nas. Zadnji je čas Da spasim nas od nas. Hvala vam lijepo. Malo djelujete kao hipnoza kad vas čovjek gleda. Dakle, toliko ste unutra, toliko ne možeš skinuti pogleda s vas. Uživate, jel da? Vidi, ko se svađa, taj se i voli. To ti je ona, naš malo prije smo se ovi crnili sad. To ti je to. Vi ste kao jedan pravi bračni par. Stalno se svađate, ali zapravo se volite. Jel? Stari. Tako je, i mi se ne svađamo. Ona mene kudi, a ja slušam. Dakle, kao pravi bračni par. Sve je u redu. Dakle, točno sam rekla. Kao pravi bračni par. Ljudi, hvala vam puno. Drago mi da smo imali ovakvu lijepu premijeru u 2018. A sad pazi ovo. Naša Tajči ima ekskluzivu. Imamo mi i još jednu premijeru. Jel tako, Tajči? Di si? Tu sam, stjerali su me u kut. Draga Nina Badrić, ti si me stjerala, moram reći, u kut. U ovom kadru smo sad mogli biti ti i ja, vjerovatno bismo pričale o, ako to smijem ovako javno reći, o frajerima, kako nikad ne znaju kojim smjerom i putem idu, ali nećemo sada o tome. Imam jednu ekskluzivu, naša Ivana Plehinger nažalost odlazi, želimo joj dakako puno sreće i vjerujemo da će nam često svratiti, ali upravo zato Narodni ima novo lice i novi glas. Stiže nam nova kolegica koju ćete moći slušati svakoga vikenda, njezino ime Ana Marija Božinović i upravo će nam Ana Marija sada predstaviti će samu sebe, ali reći će nam koji je plan za dalje. Da, ja sam ta nova Ana Marija i velika mi je čast predstaviti još jednu mladu i uspješnu glazbenicu. Jako mi je drago da je ona ovdje s nama zato što, ako se dobro sjećam, obećala nam je neke kolače ako prođe u top 10. Žaža i Pruži mi ruku. Samo drži me ljubavi bliže, da me ostavljaš samo, ja dobro znam. Za mene sutra ne postoji više, i zašto oči pred jutrom da zatvaram?
Sad pruži mi ruku, jer tonem u san. Nek uspori noć i ne svane dan. Sad pruži mi ruku, jer tonem ka dnu. Bar još ovu noć sa mnom ostani tu. Samo drži me ljubavi bliže. Noćas budna ti trebam jer dobro znaš. Kada odeš da bolje će više. Ne ovo srce na pola što razdvajaš. Sad pruži mi ruku, jer tonem u san. Nek uspori noć i ne svane dan. Sad pruži mi ruku, jer tonem ka dnu. Bar još ovu noć sa mnom ostani tu. Ti rani me tuge. Sve moje na pola se slama. Nek nestane ljubav zauvijek s nama. Ti rani tuge. Sve moje na pola se slama. I mogu bez svega, al ne mogu sama pruži mi ruku, jer tonem u san. Nek uspori noć i ne svane dan. Sad pruži mi ruku, jer tonem ka dnu. Bar još ovu noć sa mnom ostani tu. Sad pruži mi ruku, jer tonem u san. Nek uspori noć i ne svane dan. Sad pruži mi ruku, jer tonem ka dnu. Bar još ovu noć sa mnom ostani tu. Da, tako to izgleda. Pa čekaj, kud bježiš? Ja sam zbrisala već. Tako to izgleda kad nebo kaže ona će pjevati. I ona pjeva ovako savršeno Oh my kao što God. to radi Žaža, ali nećeš se, Hvala ti. nećeš se izvući. Ana Marija je spomenula nekakve kolače ako uđeš u top 10. Svi pričaju o Di su kolačima kolači, danas. di su A ja kolači? sam mislila da vi morate meni kolače dofurat. Kužiš Izvlačiš me nam sad. se. Ali ko ti ne bi oprostio? Sve ćemo ti oprostiti. Sve ćemo se dogovoriti. Raduje me, klasična Hrvatska, sve ćemo se Sve dogovoriti. ćemo. Raduje me vidjeti i tebe i toliko mladih izvođača. Ne znam jeste li primijetili koliko mladih izvođača zapravo večeras ovdje imamo. To je znak i potvrda da će dan najbolje domaće glazbe rasti i rasti i rasti, jer kako ono ide? Na mladima svijet ostaje. U mladom društvu je i naša mlađahna Tatjana. Baš ti hvala na ovoj najavi. U mlađahnom sam društvu. Marko mi se ponovno pridružio. Privodimo kraju ovu našu večer. Ostala nam je još samo jedna pjesma, čini mi se. Ali Marko, kad bi sad sam birao jednu, a nećeš naravno glasovati sam za sebe, koju bi izabrao? Pa ja bi naravno izabrao od svog dragog učitelja, prijatelja i velikog brata Tonija Cetinskog Kao u snu. Kao u snu je stvarno jedna pjesma koju osjećaš onako negdje duboko u želucu.
osjećam, da. Kao... Čekaj, oprosti što te prekidam. Čujem tu neko negodovanje. Što je, dečki? Što ne valja? Aha, mislim, sjedi za stolom opće opasnosti i onda bira Tonija Cetinskog. Pa dobro, Marko, kako to? Šta? Kako to? Nisam te sad čuo. Nije me slušao, evo ga, nema veze, nisi me slušao. Vjerujemo da je teško izabrati jednu od 10 pjesama. Možda na kraju krajeva tvoja bude ona pobjednička i najbolja. Vraćamo se, Doris, tebi da doznamo koja je to zadnja pjesma koju trebamo preslušati. Vrijeme je za drugi večerašnji duet. Dečki jurcaju po svoje bilo naroda. Večeras jurcaju, a inače kažu nama se nikud ne žuri. Oni su Vatra i Massimo. Tvoj topli dah na svom obrazu do jutra i pramen kosoj kao štit od cijelog svijeta. Želim tvoj ugriz, tvoju kornjaču od zuba, svo tvoje ludilo za otrov tvoga smijeha. Ko zna koliko je vremena još ispred nas, nama se nikud ne žuri, al kao pjesak curi. Ko zna koliko je vremena, sve ovo bezglavo juri, zadrži nas među prstima. Želim točan broj tvojih madeža na koži, čitavo sazvježđe samo za moje oči. Želim probudit leptire duboko u tebi, predugo hodamo, a s tobom mi se leti. Ko zna koliko je vremena još ispred nas, nama se nikud ne žuri, al kao pjesak curi. Ko zna koliko još vremena, sve ovo bezglavo juri, zadrži nas među prstima. Ko zna koliko je vremena još ispred nas, nama se nikud ne žuri, al kao pjesak curi. Ko zna koliko još vremena, sve ovo bezglavo juri, zadrži nas među prstima, nama se nikud ne žuri.
Hvala lijepo ljudi. Hvala puno. Hvala lijepo ljudi. Vatra i Massimo. Kakva je to tuča? Šta Dečki, se događa, dečki? Ta vaša zarazna energija, stvarno ste, baš uvučete u priču čovjeka. Mi tamo stojimo i zaboravili smo uopće da smo u Mimari, da kao nešto radimo. Ide vama to, a? Pa nemoj mi reći da smo zaboravili da smo u Mimari, ja sam prvi put ovdje koncertno aktivan, tako da ja baš želim znati da sam ovdje. Pa... Gdje sam ja sve svirao, a vidi gdje sam došao. Mama je ponosna, sigurna sam. Čekaj. Ja moram također nešto reći, vrlo kratko. Na zvuku su moje bivše kolege sa kojima sam radio nekada na obiteljskom radiju i moram pohvaliti ton majstore jer ovaj prostor je vrlo zeznut za ozvučiti, a vidim odande sam čuo, zvuk je izvrstan. Bravo i za naše ton majstor, za cijelu ekipu. Hvala vam najljepše za sada. Došli smo do onog najsvečanijeg trenutka. Mora se još jednom reći da u ovom ambijentu svaka od 10 izabranih pjesama sjajno zvuči naprosto zato što su najbolje već same po sebi i svaka ima bilo naroda, ali jedna će ipak dobiti onu glavnu, najvažniju statu. Dečki, imate voljno, ali na kratko, možete slobodno za svoj stol. Ko zna, možda ćete se vrlo brzo vratiti na ovu pozornicu da baš Nama je vas... već i ovo pobjeda, tako da nama je okej. Što kažeš, vama je ovo već pobjeda? Nama je ovo pobjeda. Pa za jednog mladog izvođača kao što si ti koji je tek prvu godinu na sceni, to je sasvim u redu, tako da budi ponosan. Dečki, evo ga, malo ćemo se ovako stisnuti, hvala Bogu pa nismo preveliki da ne možemo. Nadam se da ste uživali u svim izvedbama, kao što vidite svi su oni doista dali sve od sebe. Prije nego dođemo do najsvećanijeg trenutka večeri, prije nego proglasimo pobjedničku, najuspješniju pjesmu iz 2018. godine, red je da se još jednom podsjetimo kojih je to 10 pjesama večeras ovdje izvedeno. Ovo je Dan najbolje domaće glazbe. 10 pjesama, a samo je jedna najbolja. Nešto možda i najbitnije da mi je donijela veliko prijateljstvo s Damirom Cageom. Zbilja sam presretna radi toga. Jedino stvar što te niko neće moći nikad uzeti uspomena na to što si bija. Nisi više moja bol. Pjesma je jedna od onih koju u zadnje vrijeme najglasnije pjevamo svi zajedno na koncertima. Da pišem s tobom ispočetka, sebi isto do posljednjeg redka. Ima neku priču iza sebe, a to mi je uvijek važno da pjesma ima. Sad pruži mi ruku, jer tonem u san. Zapravo ova pjesma slavi život. Od kada sam uzeo konce svog života u svoje ruke, ipak se nižu neki uspjesi. Tko zna koliko još vremena, sve ovo bezglavo juri. Ponekad se desi jedna izuzetno jaka pjesma. Kad rekao si nikad neće pasti mrak. Mogu reći samo da sam ponosan i sretan i da kogod pobjedi sigurno je zaslužio. Voli me rukama i tišinom i riječima. Naravno da je to super za čuti. Ja još u tebe vjerujem pa se nasmijem. Ja se osjećam jako sretno i jako počašćen. Šta god da je i da bude, sve će biti kako treba biti. Da je Bog dao da te nikad ne sretnem. Da je Bog dao. Jedna od 10 pjesama, posljednja, ali vjerovatno i prva sve u svemu. Došao je trenutak da ovdje na pozornicu pozovem našeg direktora narodnog, gospodina Katjana Knoka. Isto tako pozivam i predsjednika uprave HEP-a, gospodina Franu Barbarića. Uručit ćemo bilo naroda, poštovanje, dobro večer. Uručit ćemo, odite vi tu k meni, u stvari ja ću s ove strane i Katjan izvoli. Opa. Preživjela. Čuvaj nam tajči. Dobro večer ljudi svima. Prvo pitanje je, je li bilo dobro? Tata. Ajde, za ovaj pljesak smo stvarno muški radili posljednjih mjesec dana. Ja vas molim sad još jednom jedan veliki pljesak za glavne promotore, ja bih rekao uz nas, najbolje domaće glazbe, a to su ovi izvrsni autori i izvođači koji su nam se danas predstavili. Molim vas, veliki pljesak za njih.
Potom bi zahvalio mladoj dami Dariji Hodnik, našoj Dariji Hodnik, koja je vrhunski izvela ovu pjesmu Nine Badrić i uskočila u njezine iznimno tjesne cipele. Pozdrav ovom prilikom i Nini kojoj želimo brz oporavak. Sa mnom je ovdje u društvu predsjednik uprave HEP-a koji evo već 3. godinu zaredom prati ovaj događaj i vrhunski nas podupire. Ove godine ponovno je glavni pokrovitelj, tako da vam zahvaljujemo iznimno na tome. Nadamo se da će se suradnja i nastaviti u godinama koje slijede. Pa evo, dajte molim vas jedan pljesak. Svega ovoga naravno ne bi bilo ni bez naših divnih slušatelja, ovo 20 ljudi koji su ovdje. Pozdrav prije svega vama, a onda i naravno onima pred malim ekranima. Ove godine imamo prijenos i na Narodnom TV-u i naravno najslušanijem radiju kojeg, da se pohvalim, tjedno sluša više od 1 milijun ljudi. Tako da, evo, najslušaniji smo. To je naša snaga. A upravo je tih više od 1 milijun slušatelja odabralo pobjednika Dana najbolje domaće glazbe. A pobjednik Dana najbolje domaće glazbe je u stvari pobjednica Nina Badrić sa pjesmom Rekao si. Čestitke Nini. Pozivamo Dariju da nam se još jednom pridruži. Darija, mislim da ćemo uživati još jednom u tvojoj izvedbi. Morat ćemo organizirati idući tjedan susret Darije i Nine na Narodnom, naravno uživo u prijenosu. Zamolit ćemo, izvolimo, Ante. Ante, ove pjesme dakako ne bi bilo bez tebe. Čestitke, sada stiže i Bilo naroda, stiže naravno i Cvijeće. Kako se čovjek osjeća kad čuje svoje stihove tako iznesene? Evo, hvala zaista, bih htio zahvaliti svima večeras, ovo je čudesno kad u takvoj konkurenciji pjesma odnese pobjedu. Naime, evo, Nina je zaista, mogu reći da je poznajem, ali je vrlo komplicirana i rijeka duboka. Ono što je najvažnije njoj, siguran sam, u životu je publika. I puno puta smo pričali o tome, ona živi za to i ovo je vjerojatno sigurno najvažnija nagrada koju je moglo primiti, najvažnije priznanje i siguran sam da sada dok nas gleda joj suze teku, to se mogu kladiti. Tako da, evo, zaista još jednom svima hvala na nagradi u Ninino ime. Znam da ste razočarani što vidite mene na nju, ali Darija će sasvim sigurno jako lijepo ponovno izvesti ovu pjesmu. Hvala svima još jednom i eto. Hvala tebi, naravno, Ante. Mislim da su svi pobjednici večeras. Hvala tebi, Ante. Bilo naroda odlazi u ruke Ante Pecutića, kasnije će doći u ruke Nine Badrić. Darija će nam ponovno izvesti, eto, naradit ćeš se večeras neplanski više nego što si mislila. Katjana, ako se slažeš, mislim da bi bilo u redu da s obzirom na ovaj nenadani angažman jedno Bilo naroda dodijelimo i Dariji. Apsolutno. Potpuno zasluženo. Molim vas, onda pripremite nam jedno Bilo naroda i za Dariju Hodnik. Priđi u prvi plan, molim te, ponosno, dođi, ovaj pljesak je za tebe, zaslužuješ ga, apsolutno. Da, to ti je tako kad imaš dobrog kolegu u životu. Hvala. Eto ga, Darija će nam uskoro izvesti pobjedničku pjesmu 3. dana najbolje domaće glazbe. Dečki, vama hvala, bili ste sjajne hostese i dogodine ćemo vas angažirati. Za ovo će mi direktor vratiti, to vam je jasno. Vama, dragi ljudi, hvala od srca na pažnji, hvala našim slušateljima, hvala svima koji su nas pratili putem Narodni TV, putem radija, putem našeg Facebooka. Hvala što ste općenito svaki dan uz nas. Bilo je to sve za večeras do sljedećeg dana najbolje domaće glazbe. Lijep pozdrav. Doviđenja. Ja ću vas isto samo srdačno pozdraviti. Sve si Doris rekla, hvala vam najljepša i vrijedno radimo ovih sljedećih godinu dana i opet se vidimo zadnje srijede u mjesecu siječnju 2000 i koje već 20. Laku noć, ostanite s nama i hvala vam što ste bili dio ove večeri. Darija Hodnik, Nina Badrić. Hvala lijepa. Ostavi me u samoći daleko od svega. Ostavi ljubavi moja da dotaknem dno.
pa mi oduzmi sve boje sa zemlje i neba. Kad mi ne ostane ništa, oduzmi i to. Svaki dan, svaki tren pa da kunem ti ime. Kada me ostaviš samu, bez milosti. Cure, vi ste zaslužile ovu pozornicu. Bože, dođi, spasi me ove tišine. Reci kako i zašto da živim bez ljubavi. Dođite, nemojte se sramiti, please. Nikad neće pasti mrak, a pao je, nikad neće stati svijet, a stao je samo moja ljubav dan. Te nosi, nikad neće doći kraj. Rekao si, takva si mi suđena, i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nikad neće rastati, nas dvoje nikad neće doći kraj. A došao je. Molim vas, veliki pljesak za Ninu Badrić i ultimativni hit prošle godine. Svaki dan, svaki tren pa da kunem ti ime. Kada me ostaviš samu, bez milosti. Bože, dođi, spasi me ove tišine. I reci kako i zašto da živim bez ljubavi. Kad rekao si, nikad neće pasti mrak, a pao je, nikad neće stati svijet, a stao je samo moja ljubav dan. Te nosi, nikad neće doći kraj. Rekao si, takva si mi suđena, i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nikad neće rastati, nas dvoje nikad neće doći kraj. A došao je. Ajmo, cure! Rekao si, takva si mi suđena, i zato uvijek ću te voljeti. Ovako nas dvoje nikad neće doći kraj. A došao